Dobro večer, Boris. Dobro večer, Adnan. Jako sam sretna da ćemo se družiti, mada mi malo strah. Šta će to sve biti? Ne morate se ništa bojati. Radovima, pa mene fakat strah. To je kao ono, rad na bauštelina. Imam i taj jedan mostić gdje sam sa 38 godina izgubila mliječne zube. Dakle, imala sam mliječne zube do 38. godine. Pa kako to? Ispali su mi u 38. godini na jednoj večeri, znači kad i mom sinu. Ja sam iste godine gubila mliječne zube kad i moj sin, koji je tada imao 8 godina. I na jednoj večeri sa Jasminom Stavrosom, i kako sam bila paranoična da će mi se nešto dogoditi kad izgubim svoje mliječne zube, jer sam mislila da moraju cijeli život ostati sa mnom. Ja sam žestoko plakala na toj večeri, a Stavros je na podu restorana tražio moj zubić koji je negdje ispao. I našao ga, imam ga sačuvanog, pokazat ću ti ga u drugoj emisiji. Znači, Stavros je bio zubić vila, a Adnan će biti vilanjak. I druga emisija prekrasnog holivudskog osmiha Alke Vujce by Adnan Šabolić. U prošloj emisiji smo vidjeli sami start. Adnan nam je objasnio što ćemo raditi. Rekla si da ćemo majstorirati da te strah, ali ništa te ne treba biti strah. Što ćemo Adnan raditi u drugoj emisiji? Nama smo s Malki uzeli otiske za izradu situacijske, odnosno studijskih modela. U studijskim modelima je napravljena detaljna analiza kako na najbolji mogući način Alki napraviti nove zube, odnosno napraviti novi prekrasni osmijeh. Adnan, da li to znači da će naša Alka sada sjesti na ovu komfornu stomatološku stolicu i da ćemo krenuti sa poslom? Upravo to, krenimo. Jao! Za početak, kod Alke krećemo sa skidanjem starih krunica i mostova i brušenjem zuba koji su predviđeni da se na njih stavi ljuskice. Što smo kod Alke obrusili zube, moramo uzeti obrazni luk. Čemu nam služi taj obrazni luk, doktore? To je pomagalo koje nam služi za orijentaciju gornje čeljusti prema položaju centrične relacije kondila, gdje se orijentacija prenosi u artikulat. Kao što vidim, na redu je otisak. Nakon što smo prenijeli situaciju obraznim lukom iz usta, uzet ćemo otiske jednom od tehnika, odnosno metoda. Boris, pa mene uopće nije bolilo. Najbolji stomatolog, gospodine Adnan Šabolić. Hvala, Alka. Nakon što smo uzeli otiske, šaljemo ih u laboratorij Tometić. Tometić? Pa ja sam čula da je to jedan od najboljih laboratorija u Europi, a možda i u svijetu, je li to taj? Tako je, Alka. Ja radim samo s najboljima, pogotovo kad ste vi u pitanju. A sve to i puno više moći ćete vidjeti u trećoj emisiji holivudskog osmijeha Alke Vujce by Adnan Šabolić. Alka, hvala ti lijepo.
Adnane, hvala. Hvala Boris, hvala Adnan. Hvala Alka, hvala Boris. A vi dalje pratite Celebrity Makeover na vašim omiljenim televizijama. Pratite nas na Facebooku, na YouTubeu i naravno na www.scena.hr. Bok!